16-godišnji Puljanin Mateo Mateoni, član pulskog jiu-jitsu kluba Lotus, ostvario je izvanredan uspjeh osvojivši srebrnu medalju na europskom IBJJ-u prvenstvu 2023. koje je nedavno održano u Parizu. Ovo je Mateo bio prvi nastup na ovom natjecanju. Radi se o najjačem europskom jiu-jitsu natjecanju, jednom od najjačih u svjetsko prvenstvo. Mateo je nositelj plavog pojasa, natjecao se u kategoriji do 18 godina, težine 94 plus kilograma. Na početku prije prve borbe je bila malo i trema, ali kad sam ušao u borlić na tatami, mi se nekako sve samo izašlo i bio opušten skroz i tako dogurao do finala srebrne medalje. Mateo je finale izborio u dvije borbe koje je okončio prekidima protiv švedskog i grčkog borca. Zlato mu u finalu protiv Brazilca Nascimenta za malo izmaklo jer je meč nakon neodlučnog rezultata odlučen odlukom sudaca. Po meni i po mnogim drugim koji su bili uz tamo gledali je ta pobjeda trebala otići na moju stranu, ali ponavljam, protivnik je bio i već osvojio i svjetsko, veće ime je bio, ali nema veze. Nisam si trebao dopustiti da otiđe na sudačku odluku. Velika potpora na natjecanju bio mu je otac koji mu je i trener. Spremali smo se za ovo veliko natjecanje, tako da smo uvijek priželjkivali da bi možda se moglo desiti i ostvariti ovako nešto. Neki veliki rezultat kao što je ovaj na europskom prvenstvu, pogotovo što je ovo europsko prvenstvo bilo otvorenog tipa, znači bile su kategorije popunjene, bilo je preko 5000 natjecatelja sa 80 država i mislim da je ovo jedan veliki uspjeh za Matea, za cijeli ovaj grad i posebno za naš klub, evo, koji je u funkciji tek nepunih 4 godine samostalno na ovoj lokaciji. Mateo je drugu godinu za redom aktualni prvak Hrvatske, te se sprema za obranu naslova. To isto normalno je zlato i onda opet treći mjesec sa reprezentacijom idem na europsko prvenstvo u Lille, Francusku. Opet biti neka medalja. Da, nadamo se, zlatne boje ovaj put, zlatne boje se nadamo. Kao u svakom sportu, tako i u jiu-jitsu za vrhunski rezultat potrebna je, kaže njegov otac i trener, upornost, strpljivost i predan rad, na čemu se i radi u pulskom klubu. Pa zadovoljan sam općenito sa cjelokupnim klubom, zbog toga što imamo, evo, mlade cure, dečke koji su, evo, osim Matea imamo i Leanu koja je naša ova državna prvakinja, tako da već sljedeći vikend idemo na državno prvenstvo gdje ćemo pokušati opet ostvariti neke rezultate i sigurno da sam ponosan na svako dijete ovdje koje vidite iza mene. Mateu i ostalim članovima Lotusa želimo još puno uspjeha i medalja.